Bivši zadrugar Zvezdan Slavnić se nakon učešća u zadruzi, izgleda, veoma zebližio sa čerkom Sarom koje ju donedavno krio od javnosti. Od kako su se zebližili i sve više vremena provode zajedno, Zvezdan često sa Sarom ode u šoping odakle objave zajedničku sliku. Tako je i nakon jučerašnjeg susreta, odnosno dana koji je proveo sa svojom mezimicom, Slavnić okačio selfi sa lepom Sarom. Otac i čerka pozirali su u tržnom centru, nasmejani i zagrljeni, a pažnju je ovog puta skrenula Sarina lepota i neverovatna sličnost sa ocem, ljubav, osmeh, život napisao je Slavnić. Podsjetimo, od kako je završio sa Anđelom, Slavnić se potpuno povukao iz javnosti i trenutno se oglašava samo na TikToku. Tokom učešća u zadruzi više navrata pominjao je čerku Saru, s kojom od kako se rodila i nije baš proveo mnogo vremena, s obzirom na to da je dugo robijao. Za najnovije vesti kliknite zvon s like i subscribe.